O boji kao o kreativnom elementu uglavnom se ne razmišlja. Na boju se gleda kao na slučajnog, dobrovoljnog suputnika koji se tu našao po samoj prirodi stvari, slijedom sve višeg tehničkog standarda. Smisao za boje srazmjerno je mlada tekovina ljudskog roda. To se očituje i u prilično kasnom razvoju smisla za boje u djece. Djeca i primitivni narodi razlikuju vrlo malo boja, ili ih barem teško imenuju. Postoje samo imena osnovnih boja: zelena, crvena, narančasta, plava, modra, žuta, ljubičasta. Ima i boja čija su imena nastala kao direktne asocijacije na prirodne pojave, predmete ili vegetaciju. Ciklama crvena, lisno zelena, nebesko modra. Ljudski je vid dinamičan. Oko neprestance skače s jedne točke vidnog polja na drugu, istražujući ga po nekoj shemi pohranjenoj u jednom pretincu mozga koji nosi naslov iskustvo. Djelovanje boje ovisno je o njezinoj okolini, o susjednoj boji, o pozadini na kojoj se nalazi ili o podlozi na kojoj je nabačena. Tek odnos jedne boje prema drugoj čini ju lijepom ili odvratnom, ugodnom ili neugodnom. Treba raskrstiti s mišljenjem kako postoje lijepe i ružne boje. Budući da boje snažno utječu jedna na drugu, nema boje koje bi bile lijepe ili ružne same po sebi.